Radi se o spoju glavne ulice Hadžije Mazića sa dijelom ulice Prvomajska. Izvođač radova je konzorcij Komgrad Almi. Vrijednost investicije je cirka 51 hiljada konvertibilnih maraka i radi se o dužini sanacije nekih 300 metara. U mjesnoj zajednici Klopča obavljaju se radovi na nekoliko lokacija koji će u konačnici činiti, kako nam to reče predsjednik mjesne zajednice, jedan vid kružnog toka, a mještanima oko 200 privatnih stambenih objekata olakšat će i skratiti kretanje. Na ovom mjestu gdje se mi nalazimo, tu je negdje oko 60 porodica, 60 domaćinstava. Zilića put ima negdje isto oko 70-80, Ibrakovića put ima neki oko 150-200, gdje će se to vezati Hadžije Mazića dole sa Željezovom ulicu, u stvari na Bistom Novom. To je jedan kružni tok, kad se bude radila naš glavni put ovdje Hadžije Mazića, da se ljudi mogu spuštati, ne moraju obilaziti ne znam ti gdje prema Pernom Manu, da napravimo jedan kružni tok i Kozilića puta i Ibrakovića put. To će biti kao jedan kružni tok. Ove godine postignut je izuzetan infrastrukturni napredak, dodaje predsjednik mjesne zajednice Klopče Ibrahim Omić. Između ostalog, nedavno je riješen problem vodosnabdjevanja, a predstoje radovi izgradnje kanalizacione mreže u naselju Hrustići dužine 800 metara. Za Zenica Info, Zijada Ramić.